Vrijeme je za posljednje ovotjedne glazbene vijesti CMC televizije. Prošle su 3 godine od kad nas je napustio Arsen Dedić. Darija Hodnik osvaja novim singlom Zagrli me sad. Ove nedjelje održat će se 23. Etnofest Neum. S jeftinijim javnim prijevozom svi putevi vode do Slavonskog Broda i Slavonija Festa CMC 200. Neka svi mržnjom isprate nas. Prošle su 3 godine od kad nas je napustio najjedinstveniji hrvatski pisac, skladatelj i interpret Arsen Dedić. Arsen Dedić rođen je 28. srpnja u Šibeniku. U rodnom gradu završio je gimnaziju i srednju muzičku. Neko vrijeme studira na Pravnom fakultetu u Zagrebu, ali studij prekida i 1959. upisuje muzičku akademiju. Diplomirao je 1964. svirao s mnogima, pa tako i u vlastitom kvartetu flauta. Svoje ime, stvari, ni grad, ne znam da li dan će doći. Od 1963. nastupa na glazbenim festivalima, a već iduće godine snimio je Kuću pored mora i Moderato Cantabile, pjesme koje su odredile njegov kantautorski pravac. Prevodio je i obrađivao poznate šansonjere i autore, među njima talijanske kantautore Gina Paolija i Sergio Endriga. Sve što znaš o meni, stari refreni u srcu se roje. Arsenovi stihovi objavljivani su u Poletu, književnim novinama, književniku, a objavio je 30 knjiga. Prvu knjigu Brodu Boci objavio je 1971. Prodana je u 60.000 primjeraka. Pisao je i skladao za djecu, za dalmatinske klape, za reklame, ali i druge pjevače. Svoj najopsežniji dio rada, primijenjenu glazbu, pisao je za kazalište, film i televiziju. Napisao je partiture za više od 150 kazališnih predstava i 100 filmova. U glazbi je pjesme mnogih mu dragih pjesnika, među kojima su i Golob, Cesarić, Ujević. Objavio je 50 LP-a i CD-a. I bljesak, slavna šestopera, i miris, miris kalopera. A nagrade? Nagrada Ivo Tijardović, Vjesnikova nagrada Josip Štolcer Slavenski, Premio Tenco na Sanremu, Zlatni histrion, Zlatne arene za filmsku glazbu. Porin za životno djelo dodijeljen mu je 1999. i mnoge, mnoge druge nagrade primio je za svog bogatog stvaralačkog života. Da putuje tamo, tamo da tuguje. Sjajna Darija Hodnik, pjevačica dojmljivih interpretativnih mogućnosti, ponovno osvaja publiku sa svojim novim singlom Zagrli me sad. Pjesmu potpisuju Darijin provjereni tim suradnika, Ante Pecotić i Miroslav Lesić-Lesik. Meni je stvarno zadovoljstvo, imam nekako tu privilegiju da mogu raditi s njima kao s prijateljima i sa umjetnicima koje izuzetno cijenim i koji su zaista nadareni i uvijek te pjesme na kraju dobiju oblik čak bolji od onoga što sam ja očekivala. Miroslav Lesić je radio i aranžman i produkciju za Zagrli me sad i naravno da je ljubavna pjesma jer nekako ja se držim te tematike da je topla, da je lijepa, da je ugodna svima i čini mi se nekako to i glazbeno da popratimo i bitno mi je u stvari na kraju kad dobijemo taj konačni proizvod, ajde ako se to tako može nazvati, mada se pjesma i glazba ne mogu zvati proizvodima, da smo zadovoljni napraviti pjesmu, da i publika bude sretna i da mi kao glazbenici budemo zadovoljni, ali evo mislim da smo to uspjeli nekako napraviti sa ovom Zagrli me sad. Pjesmu prati predivni animirani spot, djelo Dalibora Popovića kojim je na najbolji mogući način zaokružena poruka ove iskrene pjesme, a upravo se tim spotom ostvarila i jedna Darijina želja. Ja već
dugo hoću nekako animirani spot i baš sam ono kao uporno žensko stalno upirala hoću crtić. I zaista je divno popratila tematiku pjesme sa tom malom ili djevojčicom ili ženom ili u stvari može se svako poistovjetiti s tom osobom koja traži prijatelje u današnje vrijeme u ovom nekakvom surovom svijetu gdje su svi okrenuti samo sebi i na kraju ona nađe srodnu dušu i mislim da je evo to ono, to je ta poruka koju bi ja uvijek nekako voljela prenijeti ljudima, da se što više okrećemo jedni drugima i da se svako jutro grlimo. Darijinom zaraznom vedrinom i optimizmom malo tko može biti neokrznut. Njezin prethodni singl Pružam ruke sreći osvojio je jednako i glazbene urednike i slušatelje, a u istom smjeru ide i njezina nova pjesma. Pa ja sam ekstremno zadovoljna, moram priznati, s obzirom da mi to zaista radimo nekako najviše sebi po guštu. Volim da pjesma bude svirana u živo, da na njoj rade glazbenici, zaista umjetnici, ljudi koji to dobro rade. To mi je nekako najbitnije. Nije mi bitno uopće kako ću ja izgledati, kako ćemo mi izgledati na spotu, da li smo lijepi, da li smo uređeni. Meni je bitno da je glazba lijepa. I evo, ako to prepozna barem neka šačica ljudi i isto mišljenika naših, ja sam zadovoljna i mi smo to u stvari započeli kao nekakav osobni projekt. Ajde idemo nešto s tim pa da vidimo šta će se iz toga izroditi. Evo, izrodilo se već do sad 8 pjesama. Otkrila nam je Darija ponešto i o svojem budućem albumu, te o singlu koji bi ga trebao najaviti. Već su spremne pjesme, ja se nadam da ćemo na jesen ili najkasnije oko Božića izbaciti to kao čak dupli CD. Evo, otkrivam vam tajnu. Na CD-u će se naći moje autorske pjesme, njih 8 i još 2 spremne, znači sve skupa 10. I imamo 7 kavera, napravili smo kavere pjesama koje mi iznimno volimo. Ja stalno govorim u množini jer to je naravno grupa ljudi, nisam samo ja tu, ja samo pjevam na kraju. To su i producenti, aranžeri, glazbenici koji sviraju na pjesmama. Ja to nekako doživljavam našim zajedničkim familijarnim projektom. Imamo te kavere pjesama koje inače sviramo na koncertima i koje nekako jako dobro zvuče pa smo se odlučili za njih. I evo, na jesen ja se nadam da ćemo izbaciti kao najavni tog albuma single i spot duet sa Marijom Puljevom, Bitanga i princeza. Radujemo se Darijinim novim pjesmama, interpretacijama, najavljenim i nenajavljenim budućim suradnjama, a do tada uživajmo u njezinoj posljednjoj poruci. I ove godine 23. izdanje glazbenog festivala Etnofest Neum održat će se tradicionalno prve nedjelje nakon Velike Gospe, odnosno 19. kolovoza na plaži ispred hotela Zenit. Ovaj hrvatski glazbeni festival važan je dio turističke i kulturne promocije Neuma i etnoglazbe, a na njemu redovito nastupaju najpopularnija imena domaće glazbene scene. I ove će se godine tako ponovno publici predstaviti Zlatko Pejaković, a prvi put u Neumu nastupit će Hanka Paldum. Od glazbenih zvijezda tu su još Mate Bulić, Neno Belan, Željko Krušlini Latino, Dalmatino, Dražen Žanko, Zdravko Škender, Toni Janković, Siniša Vuco. Livio Morožin jedini je izvođač koji je pjevao na svakom etnofestu u Neumu, a ove godine izvešće pjesmu Srića. U programu će sudjelovati i umjetnički direktor Jurica Pađan, koji će zajedno s Nenom Belanom i singrlicama izvesti tradicionalnu pjesmu Klinček stoji pod oblokom. Povodom festivala objavljen je i CD 23. Etnofest Neum 2018. s 22 skladbe koje će biti izvedene u nedjelju u izdanju Croatia Recordsa. Te nemirne usne, što kvare mi san. Stavi pravu stvar na pravo mjesto. Slavonija Fest CMC 200 održava se već 3. godinu za redom u prekrasnom povijesnom ambijentu Slavonsko-Brodske tvrđave.
Svi putevi idući vikend vode u Slavonski Brod, a za to su se pobrinuli HŽ Putnički prijevoz i Arriva, vodeći pružatelj usluga autobusnog prijevoza u Hrvatskoj. Pa tako na Slavonia Fest CMC 200 možete otputovati vlakom uz 40% popusta na povratna putovanja u prvom i drugom razredu vlakova na udaljenostima većim od 25 km. A ako su vam draže ceste, tu je Arriva sa svojim brojnim autobusnim linijama iz Zagreba, Osijeka, Đakova, Nove Gradiške i Požege. Karte se mogu kupiti online uz popust CMC 200, te na taj način ostvariti 20% popusta na jednosmjernu ili povratnu kartu za Slavonski Brod. Karte su u prodaji online od 6. kolovoza, a ponuda vrijedi za sva putovanja s odredištem u Slavonskom Brodu s polaskom između 23. i 25. kolovoza, te na jednosmjerne karte iz Slavonskog Broda s polaskom između 24. i 26. kolovoza 2018. U skupljenu povratnu kartu povratno putovanje može se iskoristiti u roku od 4 dana od dana polaska. Slavonija je dobro pokrivena našim linijama, te smo u dogovoru s turističkom zajednicom Slavonskog Broda odlučili ponuditi našim putnicima dodatne pogodnosti, odnosno 20% popusta kako bi se što više putnika odazvalo na sami festival. U Hrvatskoj je turizam razvijen, zbog čega smatramo da ni Slavonija ne treba biti zanemarena, te da je ovaj spoj glazbe i sporta odlična prilika za promociju Slavonije. U dva festivalska dana, 24. i 25. kolovoza, posjetitelje očekuju uz vrhunsku produkciju nastupi brojnih poznatih pop-rock izvođača, te koncerti nekih od najpopularnijih domaćih i regionalnih bendova. Tako je petak 24. kolovoza rezerviran za rock maraton, na kojemu će nastupiti Divlje jagode, Kojoti, Grupa Republika, Chaos Addict, Divlji dječak, Jeremias, Bang Bang, The Seeds, Cota G4 i Žal Ožo. Pozornicu će na glavne večeri Slavonia Festa CMC 200 u subotu 25. kolovoza podijeliti Artan Lili, Opća opasnost, Teška industrija, Emir & Frozen Camels, Flyer, Pravila igre, Komuna, Fluentes i Neki to vole vruće, te Bajaga i Instruktori. A sve ljubitelje trčanja očekuje Slavonska trka.